bijeg. Jednu grupu molim. Dovedi i damu onda. Joj, damu, da. Kada se vratim. A da je dama tu ne bi ni ja dolazio tu. Pa kako onda misliš grupu? Bio bi s damom malo po strani. Ovo je naš, vidiš da ima hrvatski grb, to je slobodna slika. Slikali su. Da bi ovdje radili i novinari politike moraju imati taj grb. Tako, da vidimo kako će se plaći. Pazite, tu će direktno tuč mino bacači, maknite auto. Šteta auta. Pa evo, možda on danas ima kakve klope.